İme Allah'a milostiv ol, samilosna ol. Da li je do tebe doprla vijest o teškoj nevolji? Kada će se neka lica potištena premorena i napačena, u vatri užarenoj pržiti, savrela uzavrelog piti, kada drugog jela osim trnja neće imati, koje neće ni ugojiti ni glad utoliti. Neka lica toga dana bit će radosna, trudom svojim zadovoljna. U džennetu izvanrednome kome prazne besjede neće slušati, u njemu su izvor vode koje teku, u njemu su i divani skupocijeni, i pehari postavljeni, i jastuci poredani, i čilini rašireni, pa zašto oni ne pogledaju kamile kako su stvorene, i nebo kako je uzdignuto, i planine kako su postavljene, i zemlju kako je prostrta, ti poučavaj. Tvoje je da poučavaš. Ti vlast nad njima nemaš. A onoga koji glavu okreće i neće da vjeruje